Poštovani hrvatski branitelji, heroji Domovinskog rata, srdačno vas pozdravljam u ime udruge HVIDRA Orahovica koja danas u povodu 5. kolovoza u povodu velike povijesno-redarstvene akcije Oluja, jedna najvećih pobjeda u hrvatskoj povijesti i Dana hrvatskih branitelja danas organizira braniteljske igre ovdje u Orahovici. A evo naravno uoči svih događanja vezanih uz Domovinski rat najljepše je i onako iz srca svi moramo odati počast svim onima koji su dali svoje živote, dijelove tijela, ali koji su nestali u Domovinskom ratu. Ovdje ispred spomen obilježja poginulih hrvatskim braniteljima prisjetit ćemo se duša svih onih koji su poginuli i svih onih koji su umrli nakon Domovinskog rata. Na početku lampione će položiti predsjednik, odnosno zamjenik predsjednika Odbora za hrvatske branitelje Virovitičko-podravske županije, gospodin Mirko Bušeta, i dopredsjednik udruge HVIDRA Orahovica, gospodin Damir Ratković. Izvolite. Hvala lijepo. Evo molim sada sve vas predstavnike braniteljskih udruga sa područja Virovitičko-podravske županije da pristupite. Hvala vam lijepo. Vi kao hrvatski branitelji znate da ste u svaki okršaj, u svaku borbu krenuli sa klanicom oko vrata i uz Božju pomoć izvoljevali najveće i povijesne pobjede hrvatskog naroda. Stoga ćemo i danas zadati Božju riječ. Molitvom ćemo se prisjetiti duša onih kojih nema, u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveto se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospod je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Pokoj vječni darujem, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlo. Počivali u miru Božjem. Amen. Stavite s molim na još zajedničku fotografiju, nakon toga krećemo na taranje. No.